Da, jer ja sam nešto drugo morala raditi. Čekaj, to je Amazonov, jel? Jer je to to?
može ići sa Ethernetom pa ima ići. Ovo može HD gurat preko, jel tako, preko kabla. Ne?
dodjele nagrada Hrvatskog novinarskog društva koju tradicionalno organiziramo u prigodi Svjetskog dana slobode medija. Pozdravljam sve koji su se odazvali da uveli sjajan bend.
Nama su Hot Klub Zagreb, sastav koji nas je već jedanput počastio izričaj da malo sve ovo, temeljen na gypsy jazzu ili gypsy swingu koji potječe još iz godina 20. stoljeća. Ivan Grappelli i gitarist Django Reinhardt. Djangovu skladbu Tears odsvirali su na kontrabasu. Evo još jedan prilika za još jedan pljesak. A Mati Matišiću ćemo od svega srca čestitati na netom osvojenoj nagradi na kazališnu predstavu Ljudi od voska. Bend ćemo čuti nešto kasnije, a sad ćemo ih još jednom pozdraviti pljeskom. Sad idemo na onaj naš službeni dio današnje dodjele. Ocjenu današnjeg stanja u novinarstvu i medijima iznijet će nam predsjednik Hrvatskog novinarskog društva Saša Leković. Važi. Dobar dan svima i hvala što ste došli. Ja inače ne volim čitati ono što imam reći jer kad pišem, a kad govorim, ali ovaj puta odluku da pročitam rečenice koje slijede, za tu odluku zapravo postoje bar dva praktična razloga. Prvo, predviđeno je da ovo moje kratko obraćanje bude objavljeno na web koji prate ovu svečanost da imaju, dakle, što je moguće više toga napisano unaprijed. A drugi razlog je zapravo što me iskustvo i novinarsko životno naučilo da uvijek valja ostaviti pisani trag
jer se tako smanjuje manevarski prostor zločesnim interpretacijama kojih je danas u javnom prostoru ponekad više nego izvornih argumentiranih činjenica. Dakle, kao što znamo, vrijeme je lažnih vijesti i takozvanih novinara ubijeno u proteklih godinu dana zbog toga što su radili medija, zbog svih ovih okolnosti ugroženije. Prema istraživanjima znatno nazadovala na području medijskih sloboda. Pa koliko od nas može primjer nijedan novinar lani nije rada, toliko nas i više mora zabrinuti što smo uz Poljsku i Mađarsku svrstani među zemlje sa najnižim stupnjem medijskih sloboda u Europskoj uniji, a najviše smo nazadovali među zemljama jugoistočne Europe. Hrvatsko novinarsko društvo na te trendove upozoravalo na vrijeme i argumentirano. Upozoravamo i dalje, te predlažemo kako se ta loša stvarnost može i mora popraviti. Međunarodne organizacije i institucije te vlade, posebno onih zemalja u kojima su demokratski standardi, pa time i sloboda javnog govora, uključujući i medijske slobode, desetljećima pa i stoljećima brižljivo građena i danas pomno čuvana civilizacijska stečevina, razumjela su naše poruke i podržavaju nas. Međutim, hrvatske vlasti, a i političari u Hrvatskoj općenito ne čine ništa da bi bar djelomice bila sanirana šteta koja je nastala dugotrajnim zanemarivanjem važne uloge novinara i medija u razvoju demokratskog društva, a koja je kulminirala za vrijeme prethodne vlade, kada su financijski gotovo uništeni neprofitni mediji, a devastacija profesionalnih standarda i javnog medijskog servisa HRT-a, posebno njegovog informativnog programa, dosegla vrhunac. Sve vrste pritisaka i napada na novinare, uključujući i izravne prijetnje smrću te fizičke nasrtaje, rezultat su stanja u hrvatskom društvu u kojem oni što bi trebali jasno i svakodnevno podsjećati na ustavne vrijednosti, razvodnjavaju i relativiziraju te podilaze najnižim strastima, ne bi li tako sakupili što više moguće političkih bodova u svakodnevnom političkom prepucavanju i u konačnici na izborima. Kao što znamo, u tu igru uvučen je dio novinara. Neki nesvjesno iz neznanja, jer nažalost u redakcijama iz raznih razloga uglavnom se ne posvećuje dovoljna pažnja radu je profesionalna načela, ako su ih uopće ikad bili svjesni. Svjedoci smo, a i žrtve, činjenice da su i čitavi mediji pokrenuti isključivo da bi huškački širili neistine, netoleranciju pa i mržnju. Prema svima koji misle drugačije, ponekad čini se i protiv svih koji uopće misle, novinarima koji profesionalno obavljaju svoj posao. U konačnici prema građanima Republike Hrvatske. HND je jednako protiv takvog navodno novinarstva kao protiv svakog nasrtaja na novinare koji časno i iskreno i znalački rade svoj posao. Danas smo se ovdje sastali da bismo uveličali svečanost dodjele tradicionalnih nagrada HND-a onim kolegicama i kolegama koji su svojim radom dokazali da poštuju temeljna etička i profesionalna načela novinarstva, proizvodići pritome novinarske uratke koje su njihove kolegice i kolege ocijenili najuspješnijima u 2016. godini među mnoštvom kandidiranih. Naravno, dodijelit ćemo i nagradu za životno djelo kao i svake godine. Stoga želim čestitati i zahvaliti svima onima koji su kandidirani, a ovaj puta nisu nagrađeni, kao i svim članovima HND-a, ali i svim ostalim novinarima, onima u najmanjim i najudaljenijim redakcijama, kao i svim slobodnim novinarima, pa i onima koji se novinarstvom bave povremeno uz neki drugi posao, jer samo od novinarstva ne mogu preživjeti. Čestitam i zahvaljujem svima koji novinarstvo ne shvaćaju samo kao posao, već kao životni poziv u javnom interesu za dobrobit svih građana. A u ime HND-a obećavam da ćemo i dalje zalagati se za poštivanje i promicanje etičkih i profesionalnih načela, humanost i solidarnost, politički i financijski neovisni. Zahvaljujući našim sadašnjim članicama i članovima, kao i onima kojih više nema, uključujući i osnivače društva i prvoj generaciji njihovih članova, čije nam je vizionarstvo omogućilo između ostaloga da imamo ovu predivnu zgradu u kojoj i ove godine dodjeljujemo novinarske nagrade. Hvala vam. Krenimo sada s dodjelom nagrada, da barem malo ove crne oblake o kojima govori predsjednik društva odagnamo. Nominirani su mogli biti svi novinari, i članovi i ne članovi Hrvatskog novinarskog društva. Nominirani su mogli biti i oni koji su nekada bili naši članovi, oni koji to nisu bili nikada, oni koji su se odlučili vratiti u društvo, kao i oni koji se baš ove godine kane prvi puta učlaniti. Uglavnom i dalje tu ne pravimo nikakvu razliku jer želimo dobiti što je moguće širu sliku jednogodišnje novinarske produkcije.
U obzir jedino nisu dolazili oni za koje je Novinarsko vijeće časti utvrdilo da su lani kršili etički kodeks. Tko se kandidirao za životno djelo opomenom Novinarskog vijeća časti nije pak smio dobiti u proteklih 5 godina. Nagrade su i dalje novčane. 2016. godinu novinarstvo. Cjelokupna obrazloženja nagrada objavljena su upravo na www.hnd.hr. Imena članova ocjenjivačkog odbora vidite na platnu, a ako vidite tako dobro koji ja, onda će vam dobro doći i činjenica da ću ih sad ja iščitati. Činili su ga dakle Ivo Lučić predsjednik, Ljubica Letinić zamjenica predsjednika i članovi Ana Brakus, Ivana Kalođera, Jasmin Klarić, Zvonimir Kuhtić, Snježana Pavić, Dijana Pavlović, Sandra Veljković, Tina Eterović-Čubrilo, Karmen Valenta, Ivan Vlašić, Adrian Devrnja, Elizabeta Gojan, Ilija Jandrić, Jasmina Kos, Maja Medaković, Zrinka Pavlić, Ivan Skorin, Dražen Šavor, Ana Benačić, Vedran Gvožđak, Andrej Matijašević, Orijana Ivković Novokmet, Ahmet Salihbegović, Saša Vejnović i Petar Vidov. Molim predsjednika ocjenjivačkog odbora Ivu Lučića da nam se kratko obrati. Drage kolege, poštovane dame i gospodo, želim svima dobar dan i da se ugodno osjećate, osobno u ime svih članova ocjenjivačkog odbora. Ovo je najveća svečanost struke, istinska svečanost i vrhunac novinarske godine. Danas ćemo obznaniti najbolje od najboljeg što je tijekom prošle godine proizvedeno u Hrvatskoj. Premda se o novinarima govori različito, često vrlo kritično, ovi će radovi na najbolji način pokazati pravo mjesto novinarstva u izgradnji i funkcioniranju društva, osobito kad to društvo pomalo zahiri. Napomenuo bih još jednom ono što su moji prethodnici rekli, da novinarsko društvo dodjeljuje nagrade ne samo svojim članovima, nego najboljim novinarima u Hrvatskoj. Jednako tako HND brine o ugledu profesije i o etici svakog novinara u Hrvatskoj, te preko svojih tijela upozorava na neprihvatljiva djelovanja novinara. Ovogodišnje nagrade pokazale su da su novinari prošle godine rušili vlast koja nije imala opravdanja opstati, a drugi joj to nisu mogli tako učinkovito reći. Nalazili ljude koji su ostali bez imena i prezimena, prošlosti i budućnosti, te se suočavali s prošlošću u ime društva kojem pripadaju. 14 novinara, od kojih su neki prijavili i više radova, neki čak gotovo i 10. Ocjenjivački sud koji se sastoji od 28 članova, sastao se 2 puta u cjelovitom sastavu i još odvojeno kroz pojedine skupine. Dodijelili smo nagrade u 9 kategorija i većinu od tih radova ste vjerojatno zapazili prošle godine u medijima, a danas vas podsjećamo na najbolje od najboljih. Zahvaljujemo svim članovima ocjenjivačkog odbora na korektnoj i entuzijastičkoj suradnji, svim dobitnicima iskrene čestitke, a one kojima nagrada umakla zadlaku pozivamo da već sada misle na natječaj za 2017. godinu. Još jednom čestitke svima i hvala vam. Hvala gospodinu Ivi Lučiću. Evo, prvo ćemo proglasiti dobitnika nagrade za pisano novinarstvo. Ocjenjivačka skupina radila je u sastavu Pavlović i Sandra Veljković. 2 države, 3 ministarstva i 36 godina. Sve to nije bilo dovoljno da čovjek iz psihijatrijske bolnice na Rabu, gdje su ga prozvali Perica Matas, dobije identitet. Tekstova i pročitanih 100 stranica dokumenata, u Perici su brat i sestra prepoznali davno izgubljenog brata.
Malo je novinarskih radova danas koji se temelje na višetjednim istraživanjima i upornom traganju za istinom. Još je manje onih koji rezultiraju tako dirljivim happy endom i promjenom sudbine čovjeka od koje je država digla ruke. Nagradu uručuje predsjednik ocjenjivačke skupine Jasmin Klarić, a Mariju Jurić Zagorku za pisano novinarstvo za seriju članaka o Perici Matasu objavljenih u 24 sata dobiva Hajrudin Merdanović. Jednostavno, hvala. Rekoše, u ruci držimo ono najbolje od najboljeg. A mislim da je najbolje od najboljeg sama priča o Perici. Našem Perici iz naše priče. Zapravo to nije i bila priča, nego to je sudbina jednog čovjeka, jednog malog čovjeka kojeg smo igrom slučaja uspjeli pronaći, da ga je negdje potezom pera državna administracija smjestila u psihijatrijsku bolnicu na Rabu i onog momenta kad je ušao unutra ostaje punih 36 godina. 36 godina ili gotovo 14.000 dana. Da to brojite, trebalo bi nam poprilično vremena. Uspjeli smo doći do njega i serijom naših tekstova potaknuti državnu administraciju koja je bila uistinu u njegovom slučaju i bahata, i troma, i aljkava, i da ne nabrajam kakve sve riječi još ne. Ono što država nije uspjela u 36 godina, mi smo uspjeli, vjerovali ne, sa perom, slikom i riječju u 36 dana. Nakon 36 na Kornatima, a u biti uništili su mu život i pretvorili u jedan pakao. Kao dječak je ušao u psihijatrijsku bolnicu sa 15 godina, a identitet je dobio sa 51 godinu života. Ušao je kao dječak, a izišao je iz nje tek nedavno, zahvaljujući našim tekstovima, kao uronuli starac. I zato ova priča ima svoju težinu, da jednostavno pogledamo uvijek oko sebe i pronađemo možda nekog malog čovjeka i pozabavimo se njegovom sudbinom, možda tako pomognemo nekomu. Ja mislim da sam uspio zajedno sa svojim kolegama iz redakcije ovu priču učiniti velikom, od Gage, Alena, Ana Marije, priča je definitivno velika. I hvala još jedan put. Ista ocjenjivačka skupina za pisano novinarstvo odlučila je i o nagradi Nikša Antonini za najbolju novinsku fotografiju. Nekad je sasvim dovoljna jedna jedina fotografija da u sebi zarobi osnovni ritam cijele godine, a ova s postrojavanja Hrvatske vojske govori više od bilo čega što se 2016. događalo. Dva potpredsjednika vlade, dva šefa najjačih koalicijskih stranaka, Tomislava Karamarka i Božu Petrova, u hrvatskoj povijesti. Bliska budućnost se jasno zrcali, vlada je, vidi se jasno, već pala, glasanje tek treba rutinski. Ovih dana imamo prigodu gledati drugi.
nemam puno što za reći. Hvala, 1000 riječi govori ova fotografija koja je više. Opet ponovite isto, jel? Čestitke Jurici. A ocjenjivačka Ljubica Letinić, predsjednica, te članovi Tina Eterović-Čubrilo, Ivo Lučić, Karmen Valenta, Ivan Vlašić i Adrian Devrnja. On urednički potpisuje emisiju koju iz Doma Turnić ispovjednih ili dramskih. Emisija postiže rijetku raznolikost koja nas suptilno približava svijetu njihovog zakinutog građanstva. Iako nastaje u okviru javnog radija, koncept prepoznaje važnost medija zajednice i ostvaruje ga. Tako na polu, suprotnom od medijski visoko vrednovane senzacije i zabave, nastaje otisak iskrene ljudske potrebe za istraživanjem. Novi horizont što ga možda može otvoriti samo radio i koji sam po sebi predstavlja društvenu vrijednost. Poslušajmo sada i kratak isječak iz nagrađenog radijskog priloga. Bog svima, slušate emisiju Tko je tu vodi. Ova emisija realizirana je u sklopu regionalnog projekta radio emisija koje u potpunosti uređuju osobe s teškoćama Zagor. Poštovani skupe, pozdrav svima. Nisam vjerovao kad smo slali ovo u kandidaturu, nisam vjerovao ni kad su mi rekli da smo dobili i sad još uvijek nisam siguran, ali prvo bih htio zahvaliti žiriju što je donio jedinu ispravnu senzibiliteta prepoznat ovo što mi radimo i zašto ne i ludosti dati nama nagradu, one pozitivne. Malo sam ljubomoran na kolegu Hajrudina na tolikom broju navijača, ali imam i ja svoju ekipu. Oni su uspješno parkirali u Zagrebu, to je već veliki uspjeh. Kao što znate, Radio Rijeka, Hrvatski radio Rijeka realizira ovu emisiju zajedno koji su došli sa mnom da vam se tu pokažu malo, da nismo ovako, u domu za odrasle osobe Turnić rade dvije sjajne hiperaktivne cure i bez njih ne bi bilo ništa. Ravnateljica Martina Kalčić i Alenka Butigan, ona je terapeutkinja, zapravo je rudar jer obavlja ove rudarske poslove. Imamo i volontera Andreja Škedla ovdje, kao i svaka prava radijska emisija. Koji je voditelj naše emisije. Moj
spomenuti još neke koji nisu ovdje s nama, poput Marka Paripovića, tonskog snimatelja, Anita Jelovića koji je montirao većinu emisija, Ninu Deranju koja je prepoznala ljepotu koju nam donose ovi ljudi. Tu je Edi Kišić koji je znao ko je dovoljno lud među nama da se upusti u ovaj pothvat. I last but not least, nikako ne least, nos i koji mi je prvi stisnuo ruku nakon prve epizode. To je naš Ravne Čelić. Sad još samo na kraju bih htio reći, možda ovi ljudi čuju glasove, sigurno čuju, ali isto znaju kako treba sanjati i znaju kako izbrisati razliku između sna i jave, a to ova nagrada najbolje dokazuje, pa ću ja sad zamoliti Borisa da mi malo pridrži, ipak je to njihova nagrada. Hvala vam svima. Korisnicima Doma Turnić i luđacima sa Radio Rijeke. Još jedan aplauz, lijepo molim sve. Mi idemo na televiziju. Ocjenjivačka skupina za televizijsko novinarstvo radila je u sastavu Zrinka Pavlić, predsjednica, te Elizabeta Gojan, Ilija Jandrić, Jasmina Kos, Maja Medaković, Ivan Skorin i Dražen Šavor kao članovi. Riječ je o iznimno dojmljivom dokumentarnom filmu koji na vrlo životan način, kroz priče ljudi koji su se s njima družili, kroz glazbu, fotografije i artefakte, govori o romskom stanovništvu iz okolice Županje i Vinkovaca, koje je na tom području živjelo do 1900. Porajmosa, film je bilješka nekadašnje susjede, glazbenike, prijatelje iz djetinjstva, zvukove, slike i predmete koje su Romi ostavili za sobom nakon što su u ljeto te 1942. okrutno porobljeni i otpremljeni u ustaški logor Uštica pokraj Jasenovca. I zato ovaj film nije samo svjedočanstvo o smrti, nego i o životu. Pogledajmo sad kratki isječak iz nagrađenog dokumentarca. Smo bili da moraju nagradu Mariju Jurić Zagorku za film Nepreželjeni, Danijela i Ljiljana Man.
Dobar dan i hvala svima još jednom. Čula sam već danas, nismo vjerovali da smo dobili nagradu, ni mi nismo vjerovali. 3 puta smo rekli nemojte nikom reći, jer nekako ove manjinske teme uvijek ostaju na margini, a onda kad su još Romi u pitanju, onda je ta margina još puno dalje. Romima se naša ekipa koja radi tjedni magazin Prizma bavi sustavno, Romima koji danas žive u svojim problemima, a onda smo zapravo shvatili da postoji jedna tema, a to je tema o stradanju Roma za vrijeme NDH, koja je zapravo posve skrivena našoj javnosti i da bi bilo lijepo da ju obradimo. Kad su se onda još pogodili protagonisti, o kojima će vam više reći Marijana i moja apsolutno sjajna ekipa, nagrada samo mrvicu doprinijela tome da ova tema o Romima, a pogotovo o stradanju, veliku stvar. Hvala. Hvala vam, iznimno sam počašćena. I počašćena sam i time što je ovo nagrada nas 3 jednako vrijedne i jednakopravne suradnice na ovom projektu. Tu je izniman potpis naše redateljice Ljiljane Mandić, koja je u ovom trenutku upravo u Bjelovaru iz kojeg ja dolazim. Tamo radi jedan novi dokumentarac i jedva čeka da se vratim i da kažem kako je sve ovo bilo. Bez nje ovo ne bi ovako izgledalo, kao ni bez snimatelja Tomislava Trumbetaša i još mnogih divnih, dragih ljudi koji su na njemu radili, montažerke Irene Korpes također. Htjela sam reći još od najboljih stručnih suradnika koje sam ikad imala, a to je Šima Dominković, jedan prekrasan glazbenik, zaljubljenik u Slavoniju, koji je i sam radio jedan sličan dokumentarac o stradanju Roma u svom mjestu u Štitaru. Ali je zapravo shvatio da se to ne odnosi samo na njegovo mjesto, nego na cijeli prostor Županjske Posavine iz kojeg je odvedeno oko 1500 ljudi i to samo u 2 dana vagonima. Ne možemo danas ni zamisliti. Mene je, evo, ovaj put od Bjelovara gdje sam upoznala neke male ljude, male pod navodnicima, u malim mjestima i otvorio mi njihova srca, naučio put od Bjelovara do Zagreba da zapravo dobro ne može, odnosno da niti jedno ljudsko dobro ne može biti slabije od sile koja ipak dobili priliku da ih kažu i svima nama. Nažalost, evo, 2 među njima, ovaj gospodin kojeg ste vidjeli, Dida Mata, Mato Jembrić i gospođa Ana Sotinac, njih 2 najstarijih, nisu dočekali ovu nagradu, tako da ovu nagradu posvećujemo i njima. Hvala vam. Čestitke još jednom našim kolegicama. Za televiziju o snimateljskom prilogu. Ovaj film životne priče 5 sugovornika govori o vukovarskoj današnjici, ali i budućnosti tog grada kako je vide ti ljudi, uz prisjećanja na njegovu ratnu prošlost koja ga toliko određuje. A njih su 2 svojim snimateljskim radom snažno stilski obilježili ovaj film, birajući različitu dinamiku, odnosno njezino odsustvo pri prikazu sadašnjosti, prošlosti i nada povezanih s budućnošću. Simbolično snimajući vukovarsku realnost sa što manje snimateljskih intervencija, tek uz dnevno i ambijentalno svjetlo i visok stup pripovjedanja.
Ocjenjivačke skupine. Smo opravdali povjerenje Marini koji su napraviti film koji zapravo nije film bučnog Vukovara, nego film tihog Vukovara, ono kojeg se ne vidi. Dakle, tu ima jedna gospođa koja živi od 570 kuna svoje mirovine, skuplja boce, svaki dan se bori, jedna poduzetnica koja prodaje nekretnine. Možete misliti kako se prodaju nekretnine u Vukovaru. Znači, jedna majka koja je izgubila sina, koja nam je pričala tu svoju priču za koju još uvijek ne zna gdje je, pa nam je rekla kako hoda Vukovarom, pa misli s tima. Proveli smo tamo pola ljeta, ne znam, i bili s njima i cijelo ljeto da njihovo povjerenje s ovim filmom, pa nama je drago ako su oni zadovoljni, a onda i svi ostali. Samo kratko, zahvaljujem se novinarskom društvu na prepoznavanju vrijednosti. Mi smo uživali u ovom projektu i zahvaljujem se Novoj TV koja nam je omogućila da ovo radimo i našim kolegi koji nas je pokrivao cijelo vrijeme dok smo mi bili na dokumentarnom projektu. Hvala lijepo. Slijedi nagrada za internetsko novinarstvo. Ocjenjivačka skupina je radila u sastavu Andrej Matijašević, predsjednik, te član Orjana Ivković Novokmet, Saša Vejnović, Petar Vidov i Ahmet Salih Begović. Slučaj gradnje crkve u parku na Zagrebačkoj Savici i otpor stanovnika toga kvarta jedna je od priča koja je prošle godine okupirala medije, a ove kao ne okupira. Korak dalje od anketiranja građana i izvještavanja Čuvamo naš park otišla je naša dobitnica. Ona je u srpnju prošle godine, pregledavajući zemljišne knjige i nekretninske ugovore grada Zagreba, otkrila da je priča o Savici samo dio puno šire priče i igre oko zamjena zemljišta grada i crkve. Osim toga, ona je napisala 10-ak drugih tekstova o slučaju Savica. Je predsjednik ocjenjivačke skupine Andrej Matijašević, a novinarstvo za članak objavljen na portalu lupiga.com dobiva Melisa Skender. Hvala vam svima i hvala što ste došli. Ja sam pripremila nekih par crtica o tome što vam želim reći. Evo, ne gradi mora graditi i ispada da je ja što vjeruješ i zašto smatraš odnosno željela ugasiti, ova vlada odlučila pustiti da umru sami, odlučna da ostane u ovom medijskom prostoru kao i brojni drugi mediji koji ne rade za nikakvog gazdu i ne mogu se osloniti ni na koga drugog nego na javnost. Ne znam, pripremila sam malo duži govor, ali mislim da je ovo dovoljno, znala sam da ću biti ovo. Zato novinarka ne. Hvala vam. O nagradi Marije Jurić Zagorka za istraživačko novinarstvo odlučivao je prema pravilniku cijeli ocjenjivački odbor.
Bilo je to po mnogima ključno novinarsko otkriće prošle godine, koje je zajedno s drugima dovelo do velike političke krize, a potom i pada tadašnje vlade. Članak predstavlja i analizira dokument o poslovnoj suradnji supruge lidera najjače hrvatske političke stranke i budućeg premijera s njegovim osobnim prijateljem i lobistom MOL-a, u tom trenutku najisticanijeg državnog protivnika. U prvom planu članak razotkriva korupciju kao jednu od temeljnih tema istraživačkog novinarstva, a u drugom kritizira politiku Tomislava Karamarka, političkih napetosti i opasnom polarizacijom društva. Karamarko je upravo novinare izazvao porukom da će morati podržavati politiku prema kojoj će građani moći samo u svojoj kući misliti što hoće. Novinarstva u njegovom najvažnijem obliku. Prokazivanju korupcije i slabosti društva na najvišem mjestu u državi, bez straha od mogućih posljedica po profesionalne karijere i živote. Nagradu uručuje potpredsjednica Hrvatskog novinarskog društva Slavica Lukić, a za članak kako su se plaćale konzultantske usluge Karamarkovoj supruzi, lobist MOL-a Ani Karamarko, nikako se nismo mogli dogovoriti ko će prvi. Ništa, evo, mislim da neću reći ništa novo ako kažem da je onog nagrada koju dodijeli struka nešto što je posebno vrijedno i posebno važno. Htjela bih kratko samo reći da evo, zadovoljstvo rada u redakciji Nacionala je posebno zato što u Nacionalu nema nedodirljivih, nema zabranjenih tema. Nikada, evo, u ovih 2,5 godine koliko radim u novom Nacionalu, nisam doživjela da mi urednik rekao ovo ne diraj. Ovdje se ne miješaj, u ovo ne diraj. Mislim da je to nešto što ima svoju težinu i svoju vrijednost. I evo što reći osim da se iskreno nadam da ova nagrada i ja vjerujem i nagrada svih kolega evo danas koji su dobili ovo priznanje, pokušat ćemo da te nagrade vrate dostojanstvo i dignitet ovoj profesiji koja je nažalost jako, jako srozana. Evo, toliko. Hvala. Pozdrav svima i zahvaljujem od srca svima koji su lobirali za ovu nagradu. Prvenstveno moram reći da je upravo zahvaljujući predanom radu na tematici INA-e i MOL-a moje kolegice Sandre Carić-Herceg, upravo na njezino ime u redakciju stigla koverta sa ugovorom zbog kojeg je zapravo došlo do ovog članka između Joze Petrovića i Ane Karamarko. Potom smo naravno zajedno prionuli raditi na toj temi, s obzirom da je u pitanju bila dosta velika problematika. Prvo, kad je riječ o zahvalama, zahvaljujem gospodinu Jozi Petroviću zato što bez njega ne bismo ni mi dobili ove nagrade, zahvaljujem njegovom lobiranju. Zahvaljujem bračnom paru Ani i Tomislavu Karamarku koji su nam bili velika inspiracija. Bez njih također ove nagrade ne bi bilo. No prvenstveno zahvaljujem našem glavnom uredniku i suvlasniku Nacionala Berislavu Jeliniću, prvenstveno zato što se usudio u ova krizna vremena pokrenuti takav projekt i ući u, dakle, izlaganje, dakle, pokretanja jednog tjednika u ova krizna vremena. I isto tako zahvaljujem i kolegi suvlasniku Mladenu Ninčeviću
jer da nije bilo njih dvojice, ovaj članak također nikad ne bi izašao i ne bi došlo do pada vlade, iz razloga što je bilo jako velikih pritisaka nakon što smo mi poslali upit sa relevantnim pitanjima nadležnim adresama, da članak ne izađe. Dakle, bile su u pitanju velike prijetnje i došlo je naravno do objavljivanja članka s obzirom da upravo zahvaljujući Berislavu Jeliniću i Mladenu Ninčeviću koji nisu željeli posustati pod prijetnjama, Nacional je na kraju objavio ovaj članak. Pa molim jedan pljesak. Koje sada zahvaljujem i svim kolegama na strpljenju i na nekim mojim radnim navikama i tako što nas trpe. I mogu samo reći na kraju da je ovaj posao radim zato što ga volim i da radimo u najboljoj redakciji definitivno na svijetu. I živjela sloboda medija za koju se sami moramo boriti i izboriti. Cijeli ocjenjivački odbor donio je i odluku o nagradi za životno djelo Otokar Keršovan. Svoj život intenzivno i predano posvetila profesionalnom novinarskom radu. Ne bez razloga postala je i sinonim hrabrog novinarstva u Hrvatskoj. Novinarstvo se počinje baviti sredinom 80-ih, odlazi u veliku štampu. Godine 1988. kao već izrazito afirmirana novinarka ulazi u profesionalno novinarstvo. U vrijeme Domovinskog rata radila kao ratna reporterka, a u drugoj polovini 90-ih novinarsko pero hrabro umače u društvenu kaljužu, otkrivajući brojne društvene i političke afere postratnog tranzicijskog društva. Rijetko koji hrvatski novinar ili novinarka može bez gorčine spomenuti kako je sudjelovao i preživio toliko mnogo novinarskih tranzicija pa i transfera. Radila je za Danas, za 24 Ekspres i druge, a posljednjih godina povremeno za portal lupiga.com. Autorica je i dviju dragocjenih knjiga s početka novog tisućljeća. Zagrebačka mafija 2003. o kriminalizaciji hrvatske politike i pravosuđa, 2005. o podzemnom hrvatskom savezništvu u komadanju Bosne i Hercegovine. Kao i mnoge njezine kolegice i kolege, bez stalnog je zaposlenja, sudbinu suvremenog prekarnog proletarijata dijeli s brojnima iz vlastite generacije, ali i onih koji su tek krenuli na put novinarstva. Njezina životna i profesionalna deviza je da slobodu trebaš sam osvojiti. Citiramo njezine riječi. Slobodu nam nitko neće dati. Novinari imaju onoliko slobode koliko su je sami napravili, ni više ni manje. I ne želim uopće da mi Sabor, da mi bilo tko jamči slobodan prostor. Sloboda i uzme. Nismo se mi baš novinari pretegli od toga da sačuvamo svoje pravo na slobodu riječi, slobodu govora i slobodu novine. Nagradu uručuje predsjednik ocjenjivačkog odbora Ivo Lučić, a Keršovanija dobiva Jasna. Kako smo nažalost u nemogućnosti Jasni osobno dodijeliti nagradu,
ja ću biti vrlo kratak jer isteći će mi parking u prvoj zoni. Gospodin Hajrudin Berdanović je govorio o brojevima, o toj nekoj mistici brojeva, pa bih ja samo ovdje spomenuo i to je ta nezgoda kada umjesto nekoga preuzimaš nagradu, onda počneš govoriti o sebi. Ključan. Čini mi se da je to broj godina koji Jasna Babić provela u profesionalnom novinarstvu, tu negdje, i kao moja generacija iz te omladinske štampe, a ovdje se pripriječilo 35 stepenica, pa ona nije mogla poći gore, nego je dolje u kafiću, pa možete uzimati izjave. Da. I još ću pročitati ovo što je Minja rekao o slobodi. Naime, ona je počela govoriti tu rečenicu ovako: ja nisam čak sigurna da je moja neprilagođenost dobra. Nikome je ne bih preporučila. To je pitanje slobode, ali sloboda jako puno košta. Slobodu nam nitko neće dati. Novinari imaju onoliko slobode koliko su je sami napravili. I sad, kako je vlastita misao, naravno najbliži put između dva citata, još jedan citat od Jasne Babić. Vezan je za budžet ili proračun. Kaže ona ovako: malo sam čeprkala po povijesti na svojim policama. U jednoj zbirci originalnih dokumenata iz 18. stoljeća stoji da je prvi proračun današnje Hrvatske načinjen 1729. godine. U startu je upisan manjak jer su redovi i staleži gradili prvu verziju današnje sabornice. Imali su samo 1000, a zdanje je koštalo 25.000 forinti. Zasjevši pod krov impresivnog imena Kraljevinska kuća, dakako da su do grla ostali zaduženi, sve zaduženiji u nastupajućim decenijima i naraštajima. Povijest je doista učiteljica života. Hvala. Sad ćemo nekoliko minuta prije objave dobitnika nagrade Novinar godine malo se opustiti i još jedanput poslušati Hot Klub Zagreb. Slušat ćemo tradicionalnu narodnu skladbu koju je... Kompozicija se zove Slavonski poskakanac.
Evo nas na o dodjeli nagrade Novinar godine, a za ovu nagradu ocjenjivački odbor nominirao je 4 kolega. Čitamo ih abecednim redom kao što su bili poredani i na glasačkom listiću. To su Berislav Jelinić, Tihomir Ladišić, Boris Rašeta, za profesionalnu odgovornost je Tihomir Ladišić. Uređivao je i vodio specijalni program Kriza vlasti, koji je N1 televiziju učinio referentnom točkom za sve najvažnije, najbrže i najtočnije informacije o krizi, a zatim i o padu vlade 2016. godine. Okupio je tim vrhunskih novinarskih profesionalaca, spoj talentiranih mladih reportera i iskusnih urednika, programu uživo osigurali najekstenzivnije i najuzbudljivije praćenje jedinstvenog političkog događaja ikad viđenog u nas. Vijesti i cjelodnevni program uživo po prvi put su zaživjeli upravo u eteru N1 u vrijeme krize Oreškovićeve vlade, za što je kao direktor vijesti, urednik i voditelj upravo on najzaslužniji. Boris Rašeta. Bez kompromisa otvara sve traumatične političke i ekonomske teme. Nepogrešivo secira stvarne nakane vodećih političkih aktera i razotkriva skrivene ideologe najmračnijih procesa. On se ne libi istovremeno ošinuti i po bankama i Todoriću, INI i MOL-u, Mostu i SDP-u, HDZ-u. Diskurs mu je oslobođen tendencioznosti, a pritom hrabro koristi virtuozan, razigran i zaigran stil pisanja, ali i govorenja, jer je angažiran i na novim web formatima video njuza. On zapravo pobuđuje ili oživljava nadu da se i najgori procesi mogu razotkriti smjelošću, koja novinare udaljene i zaštićene od bilo kakve opaske publike. Zoran Šprajc, iskusan urednik i voditelj, zanat je pekao na HRT-u, gdje je rukovodio glavnim informativnim emisijama, da bi karijeru nastavio na N1, te se napokon skrasio u informativnom programu RTL-a. Od ponedjeljka do četvrtka u studiju RTL Direkta obrađuje najvažnije događaje dana uz uvijek aktualne goste, pomičući granice žanra. Ipak, glavni adut Direkta njegovi su osobni komentari koji uz urođenu domišljatost i često brutalnu iskrenost kontekstualiziraju najvažnije društvene teme. U toj potpunoj uredničkoj slobodi prometnuo se u jednog od najutjecajnijih komentatora hrvatske svakodnevice. Sad ti budi pametan ko je zaslužio najviše nagradu. Mala obavijest prije svečanog proglašenja. Evo, pozivamo vas sve ovogodišnje dobitnike nagrada za početak, a sve vas ostale na malo druženje nakon ove naše svečanosti. Sada bih zamolio predsjednika Hrvatskog novinarskog društva, Sašu Lekovića, da otvori kuvertu s rezultatima glasanja i proglasi
svim kolegama kandidatima za novinara godine. Ja sam nešto ranije spominjao one razne interpretacije koje nisu uvijek baš najbolje, pa s obzirom na ovu situaciju oko kolegice Babić i objašnjenje kolege Domazeta, da ne bi neko krivo shvatio, dakle zbog svoje zdravstvene situacije ona je naprosto odlučila da je nije ugodno da bude ovdje danas s nama, ali nije nikakav spor, dakle ona zaista će biti drago ako svi mi kasnije ili ko bude voljan da ju pozdravi dolje kad siđe u kavić. Samo mislim da je to bilo važno reći. Ono što je još važno, svi vi to većinom znate ili svi znate da za razliku od svih drugih nagrada o nagradi novinar godine ne odlučuje ocjenjivački sud, nego svi mogu dakle odlučivati pravo, imaju svi punopravni stalni članovi HND-a. Šalju se u zatvorenim omotnicama glasova. Ne znam tko je, tako da je to odgovor svima onima koji su me proteklih dana pitali, onim stotinama članova i ostalih. Ja zaista ne znam tko je dobio najveći broj glasova, evo saznaćemo sada, svi zajedno. A iskreno rečeno ne bih želio znati, bolje da ne znam, nego da lažem ljudima. Ovako, dakle, ko su nominirani, to ste čuli, oni su predstavljeni. Ja ću vam reći ko su članovi komisije koja nije glasala, ali koja je otvorila te glasove koji su došli, jer uvijek to radimo u odvjetničkom uredu. Dakle, to je sastav te komisije Eva Gavranović-Bilić koja je odvjetnica, Enisa Unukić i Vesna Kocon, to su naše kolegice iz tajništva. Dakle, rezultat je sljedeći. Glasovanju je pristupio 521 član HND-a, od toga je bilo nevažećih listića 67, važno je objasniti da su nevažeći svi oni koji nisu potpisani imenom, prezimenom i brojem članske iskaznice. I ići ću, kao i obično, od onog koji je dobio najmanji broj glasova. Zanimljivo da je kao i prošle godine zapravo svi kandidati su dobili popriličan broj glasova, dakle nema nekog ko je dobio daleko više od svih ostalih. Prije svih 92 glasa dobila su dva kandidata, Tihomir Ladišić i Boris Rašeta. Uh, 94 glasa dobio je Berislav Jelenić. A ipak nešto više, dakle više od ostalih, 176 glasova dobio je Zoran Šprajc. Čestitam još jednom svim kandidatima i pozivam kolegu Šprajca da mi se prezime. Hvala tebi, Saša, hvala svima koji su glasovali. Stvarno nisam očekivao, mislim, sam došao ovako, stajao tamo zadar, čestita pobjedniku, ako Bog da, platit će piće i to je to, baš, sve da je nagrada struke i tako dalje, to nije nagrada najpopularniji, najljepši, publike, pa tu su neke druge kriterije, neke druge kategorije. Ne mislim da je baš zaslužen tako kako izgleda, pogotovo ne kako izgleda po ovom rezultatu glasanja u odnosu na ovu trojicu kolega. Dobro, vratit ću se na to što ćemo sad sa svim tim. Želim se samo malo osvrnuti na ovo što je govorio Saša, predsjednik društva o tamnim oblacima. Mislim, taj se govor ponavlja iz godine u godinu, ne samo Saše, Duke i tako dalje. Slušam uvijek u službenim izvješćima naših društva o tome kako negdje drugdje vani taj problem leži. Tamo je neki crni mordor koji pušta te crne oblake, a ovdje sjede dobri hobiti, pa onda su oni nekako brane od toga i to dalje. Dakle, ne znam jesam ja sad baš ta osoba koja treba reći Saši i svima ostalima da ovo nije društvo dobrih hobita, dakle da neke stvari prvo treba ovdje mijenjati, dakle da ne može svako biti član novinarskog društva, da ne može svako ko ne zna sastaviti rečenicu, ali pogotovo ko ima dvojbene i etički bilo kakve druge za nas kriterije biti član ovog društva. Zato ovo društvo i nije to što je nekada bilo kada je bila ova zgrada, kada se dodjeljivala ova zgrada, jer tada je to bio neki ugledan ceh na razini ceha odvjetnika, ceha liječnika. Govorimo društva, ne bismo dobili ni šator za neki prosvjed. Tako da prvo stvari, molim vas da krene
prije svih tih priča drugi su krivi i ovo što je rekla i Orhideja i ovo što je rekla Jasna u ovoj poruci, dakle sami za sebe negdje trebamo početi raditi prije nego što se okrenemo ka drugima i za svoje probleme počnemo kriviti druge. Među svim nama ima i tih dobrih hobita, ima tih divnih krasnih ljudi, među nekima od njih su ovdje danas zasluženo pobrali nagrade. I u ime svih njih ja bih zato ovu nagradu htio podijeliti sa svima njima. Ako tu ima neki naučen izlaz, baš što je rekao, on vodi brigu o parama, da ima neki para, da se to uplati u fond solidarnosti, a prije toga će Lula odbiti moje dugove tako za članarinu, tako da za fond vjerojatno neće puno ostati. Ali ja sad ne mogu to dijeliti ovako bez veze sa svima ljudima, pa su nas ovdje trojica kolega od koji doista svaki od njih iz ovog obrazloženja što su malo pričitali ima puno jače i veće referencije profesionalno od mene. Dakle, od Borisa koji stvarno žite ga čitati, vidi se pismenost, inteligencija, analitičnost, od Tihomira koji je s golemom stvarno radnom energijom, organizacijske sposobnosti na tu donio neke novosti na ovo užasno zahtjevno televizijsko tržište i malo sve nas tjera da i mi budemo brži, agilniji i bolji. Do Bere, bez kojih zapravo ove godine i prošle godine ne bi nas trojice imali šta raditi, na njegovim arhivima i na njegovim otkrićima i otkrićima njegovih ljudi smo mi zapravo radili svoje priče i radili svoje rejtinge, radili svoju popularnost. Pa vas ja molim da dođete ovdje trpi sa mnom i da to zajedno slušamo. Isto molim hobite da poziraju vani, a mi ostali idemo na zasluženi domjenak. Hvala vam lijepa svima na dolasku. Ovo je kraj do iduće godine. Lijepi pozdrav. Da, laureati, molim vas na zajedničku fotografiju koju ste obećali pristupanjem u novinarsko društvo. Ne čitate sitna slova ugovora. Sandra.